Građani Pariza imali su priliku vidjeti nevjerovatno hrabar čin. U samo 30 sekundi mladić se popeo u zgradu i spasio dječaka koji je visio na četvrtom spratu. Video od kojeg zastaje srce, snimljen mobilnim telefonom, veoma brzo je postao viralan. Nije mnogo trebalo da se identificira 22-godišnji Mamadou Gassama. Vidio sam dječaka koji je pao s petog sprata. Mnogo volim djecu, ne želim da im se predamnom nešto dogodi. To bi mi slomilo srce. Potrčao sam i razmislio o tome kako da ga spasim. Hvala Bogu, popeo sam se i spasio ga. Idući dan pozvala ga je gradonačelnica Pariza. Objasnio mi je da je došao iz Malija prije nekoliko mjeseci sanjajući o životu ovdje. Hiljade osoba potpisale su online peticiju kojom se poziva Francuska da Gassamiju osigura boravak. Mnogi ga slave kao heroja, a primio ga i francuski predsjednik. Kada sam se počeo peti, hrabrost mi se povećala. Sve se dogodilo veoma brzo. Kad sam spasio dječaka, odjednom sam osjetio strah. Došla je policija i prevezla nas u apartman. Tresao sam se. Gassama je u Elizejsku palaču stigao kao ilegalni imigrant, a izašao je sa obećanjem da će dobiti francusko državljanstvo, nagradu za njegov hrabar čin i posao u vatrogasnoj brigadi. Ovo je mjesto na kojem se dogodio taj nevjerovatan poduhvat. Ako pogledate na ovu ogradu sa šiljcima preko koje se Gassama morao popeti, a odatle dalje na četvrti sprat, i iz ove perspektive to izgleda visoko i sasvim je razumljivo što mu se u Francuskoj, ali i u cijelom svijetu ljudi dive na hrabrosti. Djelovao je spontano i nije mislio da će to izazvati ovolike reakcije. Super je to što je taj čin prepoznat. Francuske vlasti saopćile su da je dječakov otac otišao u kupovinu i kako je sina ostavio samog, te da je priveden. U međuvremenu Gassama je doživio iznenadnu slavu u državi u kojoj pitanje izbjeglica izaziva podijeljena mišljenja.